U kartici Automatsko armiranje koristit ćemo Python part za probojnu armaturu. Jednostavno pratite korake označene brojevima kako biste pravilno izvršili sve operacije. Prvo moramo odabrati vrstu probojne armature, odnosno radili se u stupu, uglu ili kraju zida. U našem slučaju odabrat ćemo stup. Zatim u 3D prozoru moramo odabrati donji rub stupa kako bi se armatura pravilno ucrtala. Ukoliko odaberemo opciju za odabir stropa za prenos visine, potrebno je odabrati donji i gornji rub ploče. Prije nego pređemo na korake 4 i 5, potrebno je postaviti dodatne parametre u drugim karticama. U kartici općenito možemo pisati osnovne informacije o vrsti armature, odabrati način instalacije, zaštitni sloj, visinu i promjer. U kartici šine možemo postaviti broj područja te za svako područje definirati broj moždanika i njihove razmake. U kartici raspored definiramo tlocrtni raspored bočnih i ugaonih šina, njihov broj i razmak. Šine su označene brojevima prema legendi kako bi se se lakše mogli orijentirati. U kartici presjeci definiramo koji presjek želimo stvoriti i kako ih želimo opisati. Nakon što smo zadovoljni sa svim postavkama, vratimo se u početnu karticu i kliknemo na stvori kako bi se kreirala armatura prema našim definiranim parametrima. Nakon toga, u odjeljku za presjeke također kliknemo na stvori i odaberemo točku u tlocrtu u kojoj Alplan kreira sve prethodno definirane presjeke sa postavkama koje pamti iz prethodno izrađenih presjeka u Alplanu. Na ovaj način ste vrlo brzo i jednostavno kreirali probojnu armaturu vaših elemenata. Hvala vam na pažnji i ugodan radu za Alplan.